Zatražio sam od Hrvatske televizije da mi večeras ustupi nekoliko minuta u svojemu programu kako bih se mogao obratiti svima vama, građankama i građanima Republike Hrvatske, u povodu nečega o čemu je ova ista Hrvatska televizija sinoć svojemu udarnom dnevniku opširno izvještavala. Riječ je o navodno autentičnom poluminutnom ulomku iz govora što sam ga ja i opet navodno održao početkom 90-ih godina. Najprije su rekli u Austriji, a potom u Australiji. Za one koji je nisu čuli, reći ću, a za one koji su sinoć čuli, ponovit ću. U tome vrlo kratkom insertu, ponovo kažem, navodno autentičnome, ja iznosim stavove koje se može shvatiti kao proustaške u smislu da dolazak ustaša na vlast ocjenjujem kao pobjedu Hrvata. I još rekao sam kako se Hrvati nikome ni zašto nemaju ispričavati i u tome sam kontekstu spomenuo Jasenovac. Krajnje jasno reći ću dvije stvari. Prvo, ja se ni uz najbolju volju takvoga govora ne mogu sjetiti. I drugo, ne isključujem mogućnost da sam u vrijeme kada je Hrvatska bila suočena s agresivnim Miloševićevim velikosrpstvom, ponesen i raspoloženjem što je tada vladalo u hrvatskome vodstvu, a koje se na mnogo načina manifestiralo i u javnosti, mogao izreći nešto poput onoga što je prikazano u tih sinoć viđenih 30 sekundi. Dakle, još jednom, ne isključujem mogućnost da sam u ono vrijeme, pri tome imam na umu povijesni kontekst, doista tako nešto i rekao. Ako sam rekao, bio je to taktički ustupak, pogrešan i promašen. Onima koji su Hrvate u otporu velikosrpskoj politici i četništvu, kao njezinome osloncu, nastojali mobilizirati na koketiranju s ustaštvom. Upravo takvu sam politiku kasnije ne jednom javno osudio. Posljednji puta prije 3 tjedna u Jasenovcu. I upravo u Jasenovcu ja sam bio taj koji je kao predsjednik Republike Hrvatske javno izrazio žaljenje zbog zločina što ih je počinio ustaški režim, zloupotrebljavajući hrvatsko ime. Za nacizam, fašizam i ustaštvo, kao njihovu hrvatsku inačicu, ne jednom sam rekao da su bili zločin kao ideja i zločin kao realizacija te ideje. Tako sam mislio, tako i danas mislim. Toliko dakle onome što sam navodno rekao i onome što stvarno mislim i što sam uvijek mislio. A sada o onome što je ipak važnije, a to je pozadina, svrha i motiv. Objavljivanje tih 30 sekundi snimljenih ne zna se kada i ne zna se gdje, i tu ću biti do kraja jasan i konkretan. Riječ je o perfidnome, ali krajnje prozirnome napadu na mene kao najistaknutijeg kreatora i protagonista nekih ključnih elemenata hrvatske politike, unutarnje i vanjske. Upravo tako, o napadu čak i više od toga, o podmetanju. To napokon priznaje i internetski portal koji je taj famozni snimak objavio. Poznaje ono što je notorno. Meni netko podmeće. Naime, niti su oni pronašli tih 30 sekundi, niti su ih tražili. Netko im je to dao. Upravo to i upravo sada. Tu slučajnosti nema, ali namjere itekako ima. Podsjetit ću vas na neke stvari. Baš vas, građanke i građane Hrvatske, koji ste mi svojim glasovima prije 2 godine po drugi puta povjerili krajnje odgovornu i časnu dužnost predsjednika Republike. Vi imate pravo na objašnjenje. Vi i nitko drugi. Vi ste me birali i vama odgovaram. I vama se večeras i obraćam. Antifašizam sam smatrao i smatram jednim od nezaobilaznih kamena temeljaca na kojima počiva suvremena Hrvatska država. Ne kažem to samo zato što tako piše u našem Ustavu, nego prije svega zato što je to moje duboko uvjerenje, ljudsko i političko. O tome koliko je članova moje obitelji bilo u redovima antifašističkih boraca ne želim govoriti. Skidanje hipoteke počinjenih ratnih zločina sa cijelih naroda, bilo da je riječ o zločinima iz II. Svjetskog rata, bilo onima iz vremena Domovinskog rata, smatram nezaobilaznim
za ponovno uspostavljanje povjerenja među narodima na jugoistoku Europe. Za zločine, pa tako i za one iz Jasenovca, nije kriv hrvatski narod. Krivi su pojedinci i skupine. Ni hrvatski narod, ni bilo koji drugi narod nemaju razloga ispričavati se za bilo koje zločine. Za njih se trebaju ispričati predstavnici država, protagonisti nacionalnih politika, čije su izjave ujedno i svojevrsna garancija da se slični zločini nikada više neće ponoviti. Time sam se rukovodio u svojim izjavama u izraelskom parlamentu i na mjestu nekadašnjeg koncentracijskog logora Jasenovac. Moja osuda ustaških zločina bila je iskrena, baš kao što je iskreno i moje beskompromisno traženje da se zločinci privedu pravdi bez obzira na nacionalnost i funkcije, prijašnje i sadašnje. U tome kontekstu zagovarao sam i zagovaram i dalje punu suradnju s Međunarodnim sudom u Hagu. To je bilo moje stanovište u prošlosti, to je moje stanovište danas. Usprkos nedavnim ratovima zagovarao sam otvaranje suradnje u regiji, pa i s onim državama s kojima smo bili u oružanom sukobu. Lomio sam otpore i predrasude, ali inzistirao sam, i to iz dva razloga. Regionalna suradnja u našemu je najboljem interesu, a u isto vrijeme ona je i preduvjet za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Isto tako, uporno tražim da se napokon povede odlučna borba protiv korupcije i organiziranog kriminala koji izjedaju tkivo našega društva. I ovdje vode me isti razlozi kao i u slučaju regionalne suradnje. Uz korupciju i organizirani kriminal ne možemo izgrađivati demokraciju i pravnu državu. Ne vjerujem da bilo tko od vas želi živjeti u državi u kojoj će umjesto snage zakona vladati snaga pojedinaca, u kojoj će korumpiranost i kriminal zamijeniti vladavinu prava i jednakost svih pred zakonom. Djelujem dakle u vašem interesu i tu neću popustiti. Napokon, ne posustajem u naporima da se Hrvatskoj otvori europska perspektiva. Bez te perspektive nas čeka samo povratak u izolaciju, a onda se možemo oprostiti i s demokracijom i s pravnom državom. Kao predsjednik Republike imam dužnost da to spriječim i ja se u skladu s tom dužnošću i ponašam. Ako sada rezimiram, shvatit ćete zašto me žele kompromitirati. A bit će vam jasno i tko to radi. Ja se borim za demokratsku, pravnu državu Hrvatsku. Za Hrvatsku koja počiva na antifašističkim osnovama. Za Hrvatsku jednakopravnih građana. Za Hrvatsku napokon koja će biti stožer suradnje u ovoj regiji. Svi oni koji su protiv takve Hrvatske, ti su i protiv mene. I ti će vjerojatno povući još sličnih poteza. Iznijeti još navodnih otkrića, zapravo podmetati i dalje. S jasnim ciljem. Svi oni koji autoritarnu vladavinu pretpostavljaju demokraciji, koji selektivnu primjenu zakona pretpostavljaju vladavini prava, koji neoustaštvo pretpostavljaju antifašizmu, a nacionalnu isključivost i netoleranciju ravnopravnosti i uzajamnoj snošljivosti, svi su ti i protiv mene. Samo svi su ti i protiv vas, uvjerljive većine građanki i građana Republike Hrvatske. Vi ste me naime birali na mjesto predsjednika Republike. Birali ste me na osnovu mojih stanovišta, koja su poznata građanima, koja ponavljam godinama i na osnovi kojih godinama djelujem. I sada vam je ponuđeno 30 sekundi navodno autentične snimke. Načinjene ne zna se kada i ne zna se gdje. Snimke koju ne želimo osporavati jer postoji mogućnost da nije manipulirana, mada je očito istrgnuta iz konteksta. Ali mogu li riječi izgovorene u 30 sekundi, pa čak u jednome govoru, ma kako nepromišljene i neutemeljene bile, poništiti učinak bezbrojnih izjava i govora tijekom niza godina koji svi u svojoj cijelosti iskazuju nešto potpuno drugo. Ja znam
da ne mogu, a i vi to znate. Iza mene ne stoji samo ono što sam tijekom godina govorio, nego i ono što sam radio. A radio sam i radit ću i dalje. Sve do kraja mojega mandata kojega ste mi vi povjerili u korist i za dobro Republike Hrvatske. Europske, demokratske, antifašističke i pravne države. Biću ono što sam bio i do sada, jedan od vas koji radi za sve vas. I vjerujem da ću i dalje uživati vaše povjerenje i vašu podršku. Hvala vam.